Ja bih prvo želio izraziti žaljenje i duboko suosjećanje sa gospođom Čavajda i njenom obitelji koja se susreće sa ovim iznimnim zdravstvenim problemom. U ovom trenutku teško je naći prave riječi, utjehe i za zdravstveno stanje, a i za sve ono što dalje čeka gospođu. Ono što kao resorni ministar moram reći da ću krenuti od komunikacije. Ona mora biti primjerena. Ona mora biti etička, empatična i stručna. Ne znam kako je to bilo u ovom konkretnom slučaju. Da je riječ o jednoj zdravstvenoj ustanovi, mogao bih posumnjati u neadekvatno ponašanje. Međutim, s obzirom da je riječ o nekoliko, točnije 4 zdravstvene ustanove, od kojih su posljednje gledale i sagledavale dokumentaciju nakon početka ove priče u medijima, ne mogu reći da li je bilo nekakvog krivog postupanja, međutim, ono što zahtijevam od svih zdravstvenih djelatnika, a gdje nas je korona također malo pomaknula, svjedočite činjenici da sam i pred mjesec i pol, dva dana uputio poruku i dopis svim zdravstvenim ustanovama, da molim da se liječnici adekvatno odnose sa svojim bolesnicima. Mi smo tu zbog njih da ih pomognemo u njihovim najtežim trenucima. I u tom kontekstu zatražio sam očitovanja od svih zdravstvenih ustanova i sagledat ćemo da li postoje elementi po kojima bi trebala postupati zdravstvena inspekcija. Toliko za uvod. Kada je riječ o ovom zakonu, odnosno zakonu o zdravstvenim mjerama za ostvarivanje prava na slobodno odlučivanje o rađanju djece, reći ću vam, to je odgovor na vaše pitanje, da u članku 22. stavku 2. jasno navodi da je moguć prekid trudnoće ili jatrogeni porod i nakon 10. tjedna trudnoće kada postoje specifični medicinski uvjeti. A to su životna ugroženost majke i životna ugroženost čeka. Dakle, sve u svim onim slučajima kada, nažalost, postoji takva patologija u trudnoći koja je nespojiva sa životom, u Republici Hrvatskoj može se i mora primijeniti takav zakon. Provodi se inducirani, takozvani jatrogeni porod u slučaju iznad 22 tjedna trudnoće. Teško mi je sada komentirati ovaj poseban slučaj, jer nije etički govoriti o detaljima bolesti, pogotovo u slučaju toliko senzibilizirane javnosti i obitelji, koje je sad najteže. Međutim, objektivnosti radi, moram vam reći, da, a ovih dana sam bio u kontaktu sa 30-40 ginekologa i tražio razne mišljenja, da u ovom trenutku, dakle, osim što znamo da postoji tvorba u glavi malog djeteta, ne znamo o čemu se radi. Ne znamo da li se radi o malignom tumoru, zločudnom, ne znamo da li se radi o dobročudnom tumoru, benignom, ne znamo da li se radi o nekakvom krvarenju koje imponira kao tumor. Dakle, mi ne znamo o čemu se radi. Stoga su i moje oči bile uprte prema drugostupanjskoj komisiji koja je formirana na KBC u Zagrebu, Petrovoj. Naime, gledajući ovu problematiku i sagledavajući, vi ćete se sjetiti da je pred oko godinu dana ili možda nešto više bio jedan sličan slučaj u Rijeci kada su riječke liječnici uputili jednu gospođu na sličan zahvat u Sloveniji. To je apsolutno neprihvatljivo i ministarstvo je tada reagiralo, sagledalo situaciju i donio sam 24. ožujka 2021. godine ovlaštenje za formiranje drugostupanjske komisije pri KBC-u Zagreb koja bi rješavalo sve ove upitne i dvojbene elemente koje prvostupanjske komisije u zdravstvenim ustanovama ne mogu razriješiti. Zašto je to bitno? Zato jer osim ginekologa, sestre i socijalnog radnika koji su članovi prvostupanjske komisije, drugostupanjsku čine i liječnici specifični za pojedinu patologiju. Nadalje čini jedan općinski sudac nadležnog općinskog suda na kojem se teritoriju kojeg se nalazi zdravstvena ustanova i jedan socijalni radnik.